Grad Pula je 2022. godine postavio ovu klupu u čast Đorđa Balaševića i njegove pjesme. Kao što ste vidjeli, na klupi je napisano na stanici u Puli. U ovom videu pogledajte put do željezničke stanice i do te klupe. Ovo je ta klupa sa čuvenom rečenicom iz pjesme na stanici u Puli, pjesma Oprosti mi Katrin. Što se sve tu događalo i što je bilo, poznato je u njegovoj pjesmi, a legendarni Đole zaslužio svoju klupu u Puli i mi smo to snimili, pa pogledajte kako to izgleda. Dakle, ovo je put uz more, put prema željezničkom kolodvoru i kolodvorskoj ulici gdje se nalazi čuvena klupa iz čuvene pjesme. Kad smo snimali, isto je bilo vruće, vjerojatno kao i toga dana, kada je Balašević upoznao Francuskinju Katrin. Pula je inače predivna kao grad. Za one koji su bili, to sigurno znaju. Oni koji nisu, predlažem da ju posjete. I pogledajte moj video o Puli. Vidjet ćete kako izgleda Pula i središte grada. A prije toga možete pogledati i video koji sam snimio o areni. I u areni, okolo arene, iz arene, arena Pula. Da, ovo je Kolodvorska ulica i ovo je ta čuvena klupa. Na tom mjestu je vjerojatno nekad bila stara drvena klupa kakve su inače u parkovima. To je Kolodvorska ulica u Puli, put koje krećemo prema željezničkom kolodvoru, prema željezničkoj stanici. Da, za one koji ne znaju možda je malo teže pronaći ovu ulicu, ali evo pitajte kad ste u Puli, potražite Kolodvorsku ulicu. Ulica vodi prema željezničkom kolodvoru. Vjerojatno se nije puno izmijenila, sve ove zgrade koje su tu u toj ulici i ovaj put prema kolodvoru vjerojatno je sličan ili isti kao što je bio u to vrijeme kad je nastala pjesma.
I ako vas put nanese iz Pule prema Rovinju ili Vrsaru, tražići, ako i vi tražite neki dobar hotel, pogledajte moj video o Rovinju, imate video o Rovinju, iz Rovinja i iz Vrsara. I evo ga, stigli smo do željezničkog kolodvora, to je jedna stara lokomotiva. Iako vlakovi odavde voze rijetko, stanica je najpoznatija po Đoletovoj pjesmi. I ovo je trenutno vozni red vlakova. Na željezničkom kolodvoru, gdje uglavnom nema ljudi, nema ni vlakova, tek poneki prođe. Željeznički kolodvor izvana vjerojatno sada izgleda ljepše nego prije, ali zgrada je ista koja je bila i u vrijeme pjesme. I ovo su peroni, nema vlakova, vidi se more. Pula čuva uspomenu na ovu legendu Đorđa Balaševića.